Razgovor sa potpredsjednicom vlade Kori Udovičkim Aleksandar Vučić nije želeo da prepričava, ali se nakon sednice vlade na kojoj je premijer dao podršku ministarki za državnu i lokalnu samoupravu stiče utisak da afera prisluškivanje koja je uzdrmala javnost proteklih dana nije narušilo njihove odnose, jer je Vučić dao punu podršku reformama koje Udovički sprovodi u javnom sektoru. Ja nikada ne pričam o razgovorima u četiri oka. Siguran sam da će mnogi drugi da pričaju i prepričavaju. Sa mnom ljudi razgovaraju iz celog sveta zato što nikada ne prepričavam razgovore u četiri oka. Ministarka Udovički kaže da je razgovor pomogao da razume stav svojih kolega jer je najvažnija saradnja. Najvažnije je da u narednom periodu sarađujemo na vrlo složenim zadacima koji su pred nama, a od kojih zavisi održivost i vjerodostojnost naših reformi i pred nama samima i pred svetom. Jedini način da gradimo institucije i uređenu zemlju jeste da ih pustimo da rade. Prvi put nakon objavljivanja afere prisluškivanje oglasila se i Lidija Udovički, koja je optužila direktora Elektromreže Srbije Nikolu Petrovića da je od nje tražio mito u iznosu od 2 miliona evra kako bi se Vetropark prikačio na mrežu EMS-a. Ona tvrdi da se proleće 2014. godine povukla iz Continental Wind Partnersa zbog sukoba interesa. Naš unutrašnji kodeks u Continental Wind Partners je zahtevao da se ja potpuno iz tog posla povučem dana kad je moja sestra Kori Udovički ušla u vladu Srbije. Ja sam to ispoštovala. Direktor Elektromreže Srbije Nikola Petrović istakao je da nikada nije ni video Lidiju Udovički, te kako tvrdi nije ni mogao da traži reket. Direktor Continental Wind Partnersa Ana Brnabić i ministar energetike Aleksandar Antić odbacili su navode o bilo kakvom pokušaju podmićivanja ili nezakonitosti u vezi sa projektom Vetroparka.